Dakle, polako, put nam se otvara, sad ćemo ući nakon guranja, kao da smo bili na nekom ratištu. Dakle, sad ćemo malo zaviriti u pećinu hira, s Božijom pomoći, ako Bog da inšala. Ne znam kako je ova ušla, užući vjerovatno nije bilo, tako da svako koristi svoju priliku da uradi, da dođe, da postigne. Dakle, tu su ljudi. Čipiše kabat bayalım, čipiše. Okay. Dakle, sve ono što ste mislili da je pećina hira, nije. To vam je ovo mjesto, to vam je ovo ovdje, pretjerivanje ljudi. Dakle, pretjerivanje ljudi, to je ono što krasi ovu pećinu, mjesto gdje je Muhammed Ali Salam našao svoj smiraj i svoj odmor. Dakle, ljudi koriste da, evo, vidite, haos pravi.